Dobar dan svima. Posao povjesničara, kaže francuski povjesničar Marc Bloch, je razumjeti, a ne osuđivati. Često ovakve skupove završimo apelom da se događaji poput Holokausta više nikada ne ponove. I mislim da ono što nam može pomoći u tome je ako bolje razumijemo motivaciju ljudi, zašto su oni napravili to što su napravili. Ja vam neću pričati o Adolfu Hitleru, Eichmannu ili Himmleru. Oni možda jesu, naravno, glavni odgovorni za ono što se dogodilo. I oni jesu smislili, u njihovim glavama su se rodile te ideje, ali netko je morao potegnuti okidač, netko je morao izgraditi koncentracijski logor. A to su bile tisuće i tisuće i tisuće običnih ljudi koji su sudjelovali u tome. Jako često bez prevelikog oduševljenja za svoj posao, bez entuzijazma i prevelike mržnje. Želio bih predstaviti ovu priču iz perspektive ljudi koji su gledali svoje žrtve licem u lice. Često ljudi gledaju na njih kao da su to sve bili tisuće i tisuće običnih ljudi, neki zli, indoktrinirani psihopati. Ali ja mislim da zapravo to i nije tako. Odnosno, to je banaliziranje problema koji je pred nama. Ovo nije priča o psihopatima, već o običnima. Ovo je priča o običnim ljudima koji čine jako zle stvari. Klasična je u tom smislu studija američkog povjesničara Christophera Browninga. Obični ljudi, 101. rezervni policijski bataljon i konačno rješenje u Poljskoj. 101. bataljon je bio rezervni, dakle policijski bataljon, i u te bataljone slali su malo starije ljude. Tko je bio član 101. policijskog bataljona? To su bili ljudi, većina njih između 37 i 42 godine starosti. Ljudi koji su možda malo prestari da ih pošaljete na front u srce akcije, ali su dovoljno i dalje korisni da ih možete upotrijebiti za razne akcije u pozadini fronta. Pripadnici 101. bataljona bili su velika većina njih iz grada Hamburga u Njemačkoj. Jačine je bio 500 ljudi, podijeljen u 3 satnije. Većina njegovih pripadnika bili su radnici, lučki radnici, vozači kamiona, pomorci, ali bilo je među njima i učitelja, farmaceuta, malih poduzetnika, konobara. To su bili odrasli, ozbiljni, obiteljski ljudi, velika većina njih. Po samoj svojoj dobnoj strukturi, većina tih ljudi su odrasli i sazrali puno prije nego što su nacisti došli na vlast, 1933. godine. Usvojili su nekakve moralne norme, političke norme i pravila ponašanja. Hamburg je inače bio poznat prije rata, bio je poznat kao jedan dosta komunistički orijentiran grad i obzirom da su većina pripadnika bataljona bili radnici, možemo pretpostaviti i znamo za neke zapravo pouzdano da su bili aktivni u komunističkom pokretu i da nisu odobravali nacizam kao ideologiju. Među njima je bilo članova nacističke stranke, oko 25% članova bataljona, dakle njih 500, ali malo zbilja uvjerenih nacista. Njihov zapovjednik, Wilhelm Trapp, bio je sredovječni gospodin od 53 godine, odlikovani veteran Prvog svjetskog rata i hamburški policajac. Tijekom 1942. i 1943. godine bataljon je poslan u Lubljanski distrikt u okupiranu Poljsku. Sjedište, odnosno štab bataljona se nalazi u malom gradiću Bilgoraj. Na početku su pripadnici bataljona sudjelovali u nekim manjim akcijama i deportacijama, ali 13. srpnja 1942. godine imali su svoje, možemo to nazvati krvavim krštenjem, svoju prvu ozbiljnu akciju. U 2 sata ujutro ukrcavaju se u kamione i kreću prema Jozefovu. Udaljeno od 30 km jedno poljsko selo gdje se u tom trenutku nalazilo oko 1800 Židova. Kada su 2 sata kasnije stigli tamo, okupili su se u polukrug oko svog zapovjednika, koji ih je tek tada informirao o tome koji je njihov današnji zadatak. Sve Židove u Jozefovu, sve Židove Jozefova treba okupiti
na glavni trg, muškarci sposobne za rad treba prebaciti vlakovima u radne logore u okolicu Lublina, a žene, djecu, stare i nemoćne strijeljati. Dok je Trap iznosio svojim vojnicima zapovjed, prema njihovim sjećanjima kasnije, bio je blijed, nervozan, jedva je suzdržavao suze. Nakon što je izdao zapovjed, povukao se u lokalnu školu u Jozefovu, gdje je bio privremeni štab. Prema sjećanju jednog suborca, Trap je plakao poput malog djeteta i rekao je, citiram, ja nisam za ovakve akcije, ali naredbe su naredbe. Dok je major Trap plakao, njegovi policajci su krenuli u izvršavanje zapovjedi. Svo židovsko stanovništvo okupljeno je na trgu, izdvojeno je oko 300-tinjak muškaraca sposobnih za rad, oni su pod oružanom pratnjom otpremljeni do željezničke postaje, dok su ostatak, dakle njih oko 1500, prevoženi kamionima nekoliko kilometara dalje u šumu, gdje su trebali biti strijeljeni. Strijeljanja su se vršila u parovima, znači bili su iskopani rovovi, plitki rovovi, žrtve bi postavili da leže u rovu, svaki vojnik morao je uzeti pušku, naciljati i opaliti. Iako je liječnik bataljona prije same akcije mi objasnio gdje je najbolje prisloniti pušku, da smrt bude brza i bezbolna i da se ne prolijeva previše krvi. Objasnio mi je, ali da li zbog uzbuđenja ili nervoze, često su ciljali ili previsoko ili prenisko. Krv, komadići mozga i lubanje su se nalazili posvuda. I po njima, i po njihovoj odjeći i okolo njih. Kako je odmicao dan, naravno živci su bili sve tanji i tanji. Većina tih ljudi, morate toga biti svjesni, osim možda ovih starijih koji su bili veterani u Prvom svjetskom ratu, većina tih ljudi je pucala na nekoga po prvi put u svome životu. Jedan vojnik se prisjeća, citiram, pucati u te ljude, bilo mi je toliko odbojno da sam promašio četvrtog čovjeka. Jednostavno nisam više mogao ciljati. Spopala me mučnina i napustio sam mjesto na kojem smo ubijali. Otrčao sam u šumu, povraćao i sjeo ispod drveta. Samo sam želio biti sam. Živci su mi bili potpuno potrošeni. Posljednji Židovi ubijeni su negdje oko 9 sati navečer, dakle to je akcija koja traje cijeli dan. Oko 9 sati navečer ukrcavaju se u svoje kamione i vraćaju se nazad u štab bataljona u Bilgrad. Ljudi koji su se vratili nazad u štab više nisu bili isti oni ljudi koji su ga napustili. Svi su bili nervozni, živčani, nitko s nikim nije želio pričati, malo su jeli, ali zato su puno pili. Vrlo brzo se stvorio jedan konsenzus među pripadnicima bataljona da je akcija u Jozefovu nešto o čemu se ne razgovara. Kada su egzekucija počela, inače, major Trap je dao jednu vrlo povoljnu ponudu svojim vojnicima, policajcima. Rekao je, tko god se osjeća da nije spreman za ovakvu vrstu zadatka, nije dužan sudjelovati. Samo se treba javiti. Od 400-tinjak ljudi, koliko je bilo tamo, svega njih 10-ak je iskoristilo tu ponudu. Kada je počela sama akcija strijeljanja, još nekolicina njih su pitali niže zapovjednike da jednostavno nisu za takve zadatke i da im je to odbojno raditi. I svatko od njih je pušten, bez apsolutno ikakvih sankcija. Inače, jedna mala digresija, nije poznato da je ijedan njemački vojnik koji je odbio poslušati takvu vrstu zapovjedi ikada sankcioniran. Postojale su neformalne sankcije unutar bataljona, naravno oni su bili slabići, kukavice, bilo je uvreda, ali pravih sankcija zapravo nije bilo. Dapače, sam zapovjednik im je rekao, tko ne želi ovo raditi, nije to dužan. I naravno, ono što je pomoglo da se to sve izdrži onima koji su pristali pucati je alkohol. Jedan policajac se prisjeća, većina mojih suboraca pila je previše zbog egzekucije Židova, jer takav život je nepodnošljiv kada si trijezan. Kada su same egzekucije počele, još nekolicina vojnika se dakle javila svojim zapovjednicima i rekli mi nismo za ovo. Neki su jednostavno se maknuli sa strane, zabušavali su, pravili su se da rade nešto drugo samo da bi ih se pustilo na miru. Nitko od tih ljudi nije kažnjen.
možemo pretpostaviti na temelju svjedočanstava da je otprilike između 10 i 20% njih odbilo pucati. Ali to nas ostavlja sa brojkom od 80% ljudi koji su pucali, koji su uspjeli sebe nekako natjerati da prislone tu pušku na vrat i da potegnu. Zašto su oni to napravili, iako je velikoj većini njih tog dana, 13. srpnja, bilo izuzetno odbojno to raditi? Da bismo odgovorili na to pitanje, možda trebamo potražiti, konzultirati rezultate jedne druge društvene znanosti, ne povijesti, nego psihologije. Poznati su eksperimenti koje je 1960-ih Richard Milgram radio na sveučilištu Yale u SAD-u. Milgram je zapravo htio ispitati do koje mjere su ljudi spremni u ime autoriteta povrijediti drugu osobu. I eksperiment je bio koncipiran, dakle imate ispitivača, imate žrtvu i imate znanstvenika. Ono što je tom volonteru, tom ispitivaču, koji je zapravo bio prava meta eksperimenta, ispitivaču je rečeno da žrtva mora ponavljati riječi u parovima. Svaki put kada pogriješi, mora mu dati električni šok. Dakle, postoji jedan sustav poluga, njih sve skupa 30, od 15 volti do 450, što je inače vrlo ozbiljna bol. I rečeno mu je svaki put kada žrtva napravi pogrešku, trebaš potegnuti i taj jedan šok. Dakle, i svaka sljedeća pogreška nosi 15 volti jači šok. Naravno, ova žrtva nije zapravo žrtva, no nije imao prave elektrode na sebe, njemu nije bilo ništa. To je bio plaćeni glumac. I htjelo se vidjeti do koje mjere će, dakle bez ikakvih prijetnji, dakle samo do koje mjere će se netko pokoriti autoritetu i nanijeti bol drugoj osobi. Ono što je zapaljilo Milgramov tim je bilo to što je toliko puno ljudi bilo spremno otići do one zadnje, dakle poluge od 450 volti. Očekivali su svi da će to biti 1 do 2% ljudi, eventualno, i to da će biti tako ljudi koji imaju sadističke tendencije u sebi, ali na kraju je ispalo da zapravo uopće nije tako. Dakle, da su obični, normalni ljudi bili spremni nanijeti bol drugoj osobi, samo zato što im neki autoritet koji sjedi u kutu kaže, molimo vas, nastavite dalje. Jedan od ispitanika u tom eksperimentu ovako je obrazložio ono što je napravio. Sam to nikada ne bih napravio. Samo sam radio što ste mi rekli da napravim. Primijetite koliko je to slično majoru Wilhelmu Trappu koji je rekao, ja nisam za ovo, ali zapovjedi su zapovjedi. Također druga psihološka karakteristika koja je doprinijela tome da obični ljudi pucaju na druge ljude je konformizam. Želja da se ne bude drugačiji od ostalih. Morate imati na umu da su njih 500, dakle ti njemački policajci u 101. policijskom bataljonu. Oni se nalaze u stranoj državi, oko njih je stanovništvo koje nije baš prijateljski raspoloženo prema njima. Oni su jedan drugome, oni međusobno stvaraju čvrste veze. Jedan drugom su sve. Kao poput neke proširene obitelji. Ne želiš ispasti iz toga. Koliko god da je posao pucanja u žene ili djecu odboja, ne želiš taj krvavi posao prepustiti drugima. Jer ako ti odbijaš, to znači da drugi moraju još više potegnuti umjesto tebe. I da je čovjek sklon konformizmu također nam pokazuju psihološki eksperimenti, pogotovo Solomon Asch, 60-ih ili 50-ih, zaboravio sam sada, kada imate opet jednu grupu ljudi, jednu liniju i 3 linije sa strane. Ispitanik mora reći, dakle, koje dužine je od te 3 ponuđene, koja dužina linije odgovara ovoj prvoj. I inače ljudi nemaju nikakvih problema za riješiti tako jednostavan zadatak, dakle samo procijeniti koliko je dugačka jedna linija. Ali kada su u tu grupu ubačeni, naravno, koji također sudjeluju u tom eksperimentu, kad su ubačeni ljudi koji navode druge na krivi odgovor, postoci ljudi koji odjedanput su spremni prihvatiti pogrešan odgovor postaje daleko, daleko veći. I nazad na 101. bataljon. Dakle, akcija u Jozefovu
koja je potpuno šokirala te ljude. Međutim, u sljedećih godinu i pol oni su postali poprilično indiferentni spram toga svega. Sudjelovali su još nekoliko masovnih strijeljanja, likvidacija geta, deportacija Židova u logore smrti. I isti oni ljudi koji su bili potrešeni, živčani i ogorčeni nakon Jozefova, odjedanput im je postalo potpuno svejedno i velika većina je bila spremna slijediti te zapovjedi. Ubijanje je nešto na što se čovjek vjerojatno jednostavno navikne kao i na sve druge stvari. Dakle, bataljon je boravio u Poljskoj nekih malo manje od godinu i pol dana i za vrijeme svoga boravka odgovoran je za smrt oko 35.000 strijeljanja i još 48.000 deportiranih Židova u logore smrti. Dakle, na 500 ljudi u bataljonu, 83.000 mrtvih. U bataljonu se, dakle, možemo reći da su se formirale 3 grupe. Jedna manja grupa, ali to je stvarno bila manja grupa, 20 do 30% ljudi, su našli nekakav sadistički užitak u tome i prihvatili su to što radi. Druga manjina, 10 do 20% ljudi, bili su oni koji su odbijali uporno i kategorički sudjelovati u takvim akcijama i njima se nije dogodilo apsolutno ništa. Dok velika većina ostalih je našla se u sivoj zoni, dakle na tom jednom spektru, od ljudi koji su uvijek prihvaćali zapovjedi do onih koji su zabušavali kad god su mogli, kad su bili sigurni da ih nitko ne vidi. Pokazali bi milost prema svojim žrtvama. Bataljon je raspušten u jesen 1943. godine, kada je Lubunski distrikt okupirane Poljske postao Judenfrei, odnosno oslobođen od Židova. Drugim riječima, svi Židovi u njemu bili su ili mrtvi ili deportirani u koncentracijske logore. Nakon rata majoru Trapu se sudilo, i to u Poljskoj za strijeljanje 78 Poljaka, što je bila jedna od akcija bataljona, osuđen je na smrt. Još nekolicina njima se sudilo 60-ih u Njemačkoj, osuđeni su na zatvorske kazne između 5 i 8 godina zatvora. Ono što su oni napravili su dakle prvenstveno zbog konformizma i zbog poslušnosti autoritetu. Ne zbog toga što su to bili neki zli, indoktrinirani psihopati. Za indoktrinaciju oni su jednostavno bili prestari. I oni su samo radili, ili su se osjećali da rade svoj posao i da slijede naredbe. Nemojte u njemu gledati čudovišta, to su bili obični ljudi. Mi svi volimo vjerovati da smo mi, kad čitamo o tome, kad gledamo neki film, dokumentarac ili slušate predavanje, svi mi volimo vjerovati za sebe da smo drugačiji i da bismo drugačije postupili u takvoj situaciji. Pogotovo zato što je moralni princip nenasilja prema ljudima koji nam ne predstavljaju prijetnju je vrlo duboko ugrađen u svaku kulturu, svako društvo, svaku religiju. Međutim, nisam siguran da li je to doista tako, zato što dok smo danas, naravno, izuzetno oprezni spram ideja kao što je nacistička ideja, spram rasnih ideologija i tome slično, djelomice zbog povijesnog iskustva koje imamo, poslušnost prema autoritetu i konformizam su nešto na što je malo tko ima. Pogotovo ako smijem dodati, poslušnost autoritetu je nešto što se uporno potiče kroz odgoj, socijalizaciju, obitelj, školu itd. I zaključio bih ovo predavanje sa riječima britanskog političara i ekonomista iz prve polovice 20. stoljeća Harolda Laskog. U svom eseju Opasnost poslušnosti, napisanom 1930. godine, tako prije ovoga, Harold Laski piše: država je postala levijatan. Milioni muškaraca i žena prihvaćaju njezine odluke bez pogovora, samo zbog pozicije s koje te odluke dolaze. Prihvaćanje nepravde prema drugima je cijena koju smo spremni platiti za vlastitu sigurnost. Potiskujemo instinktivno suosjećanje s onima koji pate, jer naši susjedi čine isto. Pa ipak, šutnja je pristanak, a propust da prosvjedujemo protiv nepravde samo nas čini manje spremnima da se borimo protiv narušavanja naše slobode. Sloboda znači samo izražavanje, a tajna sloboda je hrabrost. Nitko nikada ne ostaje slobodan ako pristaje na ono što zna da je pogrešno. Eto, toliko od mene, hvala vam na pažnju.